Dakle, evo što ja zamjeram, pa čak i predsjedniku države koji se sad odjedanput sjetio nedavno da nam je korupcija najveći problem. Nikako da se zapita kako smo uopće dospjeli u ovo stanje. Gdje je to korupcija nastala, kako smo je pustili s lanca. 2019. godine, baš kad je u tijeku bila kampanja za predsjedničke izbore, sastavila sam strategiju suzbijanja korupcije koja je imala 5 poglavlja. Jedno od njih ticalo se reforme izbornog zakonodavstva. To je upravo ovo o čemu razgovaramo sad. Jer iz koruptivnih izbornih procesa izviru i svi koruptivni događaji koji slijede nakon što se formira vlast. Zatim reforma teritorijalnog ustroja, pretvaranje županija u regije, zato što nam je korupcija kapilarno rasprostranjena kroz tu pretjeranu teritorijalnu razmrvljenost. Zatim jačanje neovisnosti pravosuđa. Zatim pretvaranje postojećeg povjerenstva u puno jače tijelo, u nekakav ured za prevenciju korupcije koji bi imao jače ovlasti. Ono što se sada dogodilo, dogodilo se to da smo povjerenstvo u potpunosti eutanazirali sa antikorupcijske scene i uspostavljanje pune fiskalne transparentnosti u smislu prikaza uplata i isplata iz svih javnih proračuna. Dakle, to je jedan antikorupcijski sustav. A ovo što radi Plenković putem ovakvih web stranica je puko ruganje građanima i potvrda da onog trena kada se unište sve institucionalne brane, a to je jedini rezultat ove dugotrajne vladavine Andreja Plenkovića i njegovog HDZ-a, je to da protiv bilo kakve korupcijske prakse se naprosto više nema tko boriti, osim medija i građana na sljedećim izborima.